Pa ja sam vidio tu izjavu i ako je gospodar Vičan mislio da je Gošk samo dobio manje 300.000 kuna, onda se mogu složiti u tom dijelu, jer smo zadnje dvije godine, nažalost zbog COVID-a, mi kroz Urač Sada Športova blizu 12 milijuna kuna uskraćeni. Naravno, manji je proračun, prema tome svi klubovi su podnijeli teret. A ako je mislio na samu raspodelu sredstava, onda se naravno ne slažem, jer postoje vrlo detaljno razrađeni kriteriji oko podjele sredstava i kategorija klubova. Samo ću napomenuti da nogometni klub Gošk Dubrovnik 1919 je praktički, ako gledam apsolutne iznose, odmah iza vaterpolo kluba Jug po sredstvima koje dobija od Dubrovačkog saveza športova. Mogu se još samo osvrnuti kako je komentirao zašto na gradskom vijeću nisu podržali prijedlog odluke o imenovanju povjerenstva za ocjenjivanje projekta, programa i manifestacija u području javnih potreba u športu grada Dubrovnika. Kazao je kako su svi predloženi koje je Dubrovački savez športova predložio u sukobu interesa. Koji je vaš komentar? Ma to apsolutno nije točno, znači radi se o članovima, naravno, izvršnog odbora Dubrovačkog saveza športova, koji samo moraju pregledati dokumentaciju, potvrditi da je ona ispravna, a sam proračun za 2022. godinu će izglasati Skupština Dubrovačkog saveza športova. To je vrlo jednostavna stvar.